Evo, dame i gospodo, dragi prijatelji i gosti, ja vas srdačno pozdravljam u ime naše galerije Oblok, koja djeluje u sastavu knjižnice Sesvete, znači u sastavu knjižnica grada Zagreba. Galerija je dislocirana od knjižnice, tako da je tu inače čitaonica štampe i sama galerija. Evo, meni je zadovoljstvo i čast pozdraviti večeras našu gošću. To je Jana Žufić, alias Sora Neva. To je njezin nadimak umjetnički. Ona nam dolazi iz Zagreba i iz Poreča. Eto tako, ja ću vam kasnije pročitati malo nešto o njoj. I želim vam da se ugodno osjećate u ovom prostoru, da se lijepo zabavite, dobro proučite i pogledajte slike i ostanite, još bit će kasnije i umjetnički program. Eto, ja ću sada prvo pročitati, jer ima i prijatelja, ima i onih koji Janu susreću prvi puta, pa moram nešto pročitati iz njezinog životopisa. Jana Žufić je multimedijska umjetnica i transdisciplinarna eksperimentatorica, haiku pjesnikinja i ekstatična plesačica. Opčinjenost poetikom kanaliziranog kaosa, kako ju naziva, odražava se u njezinim stvaralačkim poduhvatima. Rođena je u Ljubljani, gdje je pod bakinim i djedovim okriljem provela rano djetinjstvo. Spoznala majku prirodu te ljubav prema živim i neživim bićima koja ju okružuju. Živi u Poreču i Zagrebu. Osim u zemlji, izlagala je u Meksiku, Portugalu i Italiji. Od 2009. godine djeluje pod hakerskim i umjetničkim pseudonimom Sora Neva, po riječici Sori i šumici Nevi. Sve se to nalazi u Sloveniji. Da. Nisam našla šumicu Nevu, pa ne znam. Riječicu Soru sam našla. Dobro. Može se pohvaliti relativno malim, ali autentičnim opusom koji se sastoji od eksperimentalnih i računalnih animacija, računalnih grafika, multimedijskih instalacija te jedinstvene lebdeće skulpture. Absolventica je odsjeka za umjetnost, muziku, kazalište i film Sveučilišta u Bolonji. Nakon što je po treći put promijenila temu magisterija, sada izučava neoplemenske plesove. Evo, ja ću samo reći jednu rečenicu o ovoj izložbi, što me inspiriralo. Mislim da Jana jako prati možda jedan moto koji je već davno izrekao Montanj, a to je da priroda nije ništa drugo nego zagonetna pjesma. Jer ona se bavi raznim umjetnostima, znači ona u svojoj umjetnosti sklapa i glazbu i boju i tehnologiju modernu i zvuk koji ćete vidjeti kasnije poslije otvorenja izložbe. A o njezinim slikama će nešto više reći gospođa Vanja Hraste, koju isto tako srdačno pozdravljam. Evo, ona ju prati, ona više pozna njezinu umjetnost, pa evo, predajem riječ gospođi Vanji. Hvala i dobar večer. Ja Janu znam možda par godina, ali nekako imam osjećaj da se jako dugo poznajemo i da smo se nekako oko mnogo stvari složile i prepoznale jednom drugoj i vjerujem da je zato i predložila i pozvala me da napišem tekst koji je u katalogu i da dođem večeras i da kažem par riječi o Jani, o njenom radu. Meni osobno, odnosno ono što sam i napisao u katalogu i ono što ću večeras reći je stvarno osobni pristup. Iako profesionalno bi možda drugačije to složila, ali nekako sam za ovu priliku osjećala da se naprosto trebam prepustiti instinktu i svemu onome što ja osjećam i što vidim kroz Jani rad. Profesionalno i kroz život uvijek me interesiralo šta je to, odnosno razlika ili možda sličnost između umjetnikove osobnosti i onoga što on u biti radi. I uvijek sam nekako, dosta dugo sam u biti mislila da su to dvije odvojene stvari, da je osoba umjetnika ili umjetnice i njegov kreativni rad, odnosno umjetnička djela, da su dvije stvari koje ne moraju biti povezane. Međutim, s vremenom sam shvatila da to u biti nije istina i da je u biti sasvim suprotno ono što je pravo.
I čini mi se da Jana kroz svoj rad upravo to objedinio, odnosno da je pravi predstavnik te ideje da je umjetnost, odnosno kreacija, čin kreacije i same osobnosti umjetnika u biti jedno te isto. I mislim da Jana kroz interese koji sežu od slikarstva do plesa, svega ovoga što je gospođa navela, ako niste upoznati sa kompletnim opusom Jane, da znate da se njeni interesi stvarno protežu kroz mnoge umjetnosti i u biti cijelo, kroz sve čime se ona bavi postoji jedna fluidnost i nešto što ne poznaje granice od jedne do druge umjetnosti, nego se naprosto pretače iz jedne u drugu. I ja to vidim kao jednu istinu, odnosno jednu potragu za jednom dubljom istinom, a to je da je sve u biti bez granica i da se naprosto pretače iz jednog u drugog. Tako da možete, jedna od stvari koja mislim da se može vidjeti na ovoj, naročito na ovoj izložbi, odnosno njen opus slika koje su gore na prvom katu, a to je Janina konstantna znatiželja i eksperimentiranje i otvoreno za nove stvari, za nove pristupe, za nove utjecaje. I kroz ove slike, u biti tehnikom koju je ona sama osmislila i koja, taj proces koji je neprestan, odnosno nema, rekla bi, kraja, koje je non stop u promjeni, u biti mislim da dobro pokazuje odnos prema životu i prema umjetnosti, odnosno kreativnosti općenito. Jana, hvala ti stvarno za dosljednost i to što dijeliš svoju umjetnost s nama. Mislim da je to stvarno prekrasno. Zahvaljujem gospođi Hraste. Evo, Jana, hoćeš ti nešto reći? Hoću samo... Evo, zahvaljujem svima koji su došli. Ja sam ovako uvijek... možda moje područje je više stvaranje. Onda kad treba imati izložbu, onda mi se to malo ne da, malo mi je ovako. A opet, jedno posebno zadovoljstvo je to kad se sve obavi, transport slika, postavljanje, pripreme, katalog. Onda je uvijek taj moment susreta s publikom i to me u stvari raduje kod toga. To je onda ta pitanja koje mi ljudi postavljaju u tom smislu nešto posebno, ali definitivno da je moj prostor je, što kaže Vanja, otvoreni prostor gdje ja mogu se izraziti. Galerija je onda tek jedno mjesto gdje se to onako kao neki kolažić složi. Zapravo bih htjela zahvaliti ljudima koji stoje iza mene i koji, bez kojih ne bi vjerovatno uspjela ovako održati tu izložbu, a to su moj partner Marinko, moji roditelji, Stevo i Darinka i naravno prijatelji koji su došli posebno osmisliti program za ovu večer i Vanja koja mi je napisala predivan tekst za katalog koji je mene osobno jako dirnuo i tako da hvala Vanja i sad mi je isto dirnulo ovo što si rekla. I onda bih zahvalila Heleni koja je pripremila plesnu točku i Valentu koji će svirati. I tako da neću ih sad hvaliti, nek sami govore za sebe. Eto, i hvala svima vama koji ste došli. Evo. Evo, hvala. To je to. Evo, hvala još jednom svima koji ste došli, makar je ovako sparno i vruće. Ali dan je dug, pa onda možemo se još zabaviti. U ovo iznicanje proniknite malo, pa pogledajte. Možda ćete sami objasniti što se tu krije u svakoj slici. Mislim da će vam biti jako interesantno. A sad smo se dogovorili da prvo se malo osvježimo i nešto grisnemo i malo se tu poslužite. A onda ćete kasnije poslušati Ivan i Valenta i pogledat ćete Helenu kako pleše. Zavite. Imala izložene, da?
Ne vjerujem, ne. No, nije nakon. Dobro, čekaj. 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 Dobro, čeka